Za vrijeme školskih praznika u Jastrebarskom je organizirana škola klizanja. Klizalište na Strossmayerovom trgu danas je usprkos niskim temperaturama bilo prepuno malih klizača koji su natjecanjem završili školu klizanja. Petu godinu zaredom djeca u Jaski imaju priliku klizati u samom središtu grada. Grad je tijekom školskih praznika i u sklopu adventa u Jaski postavio klizalište, a organizirana je i škola klizanja. U školu su polazili djeca vrtićkog uzrasta i osnovne škole nakon toga. Škole sada gotovi do kraja zimskih praznika. Led će ovdje biti da pokažu svojim roditeljima, prijateljima sve ono što su naučili, isto tako za sve građane koji su ovdje tu na praznicima sa svojom djecom mogu doći i slobodno klizati. Školu klizanja završilo je oko 60 malih klizača s kojima su radili 4 trenerice. Danas su svi sudjelovali na završnom natjecanju. Najbolji su dobili medalje, a svi polaznici škole klizanja diplome. Mi smo svi treneri jako ponosni na našu dječicu koja, znači, neka su prvi put stala ovdje na led, nisu mogli ni puzati niti ništa. Evo danas su oni odradili svoje natjecanje, svi su proklizali, ovi stariji su naučili veće elemente, znači neke malo kompliciranije. Svi smo jako zadovoljni, pogotovo smo ponosni na te male. I ovo, vrijeme nas je poslužilo, oni su ovdje uživali, igrali smo se i eto, lijepo, brzo je završilo. Iz grada poručuju da će klizanje biti organizirano i iduće godine, jer su klizalište kupili. No ove godine se još dugo mogu svi klizati. Već za nekakvih 15 kuna možete dobiti i najam klizaljka i kartu i kacigu za djecu sve skupa. Tako da mogu klizati. Trošak klizališta je relativno velik. Zbog toga smo i ove godine odlučili kupiti klizalište. Tako da od sljedeće godine će vjerojatno i te cijene onda biti manje, pošto će najam klizališta biti daleko manji. Uz najmlađe klizače u Jastrebarskom klizati mogu svi, jer je ono otvoreno cijelog dana i to od 12.15 pa sve do 22 sata.